U sklopu studentskog centra Sarajevo u domu Nedžarići učenjem Fatihe obilježena je druga godišnjica svirepog ubistva Almira Škrijelja Hodže, predsjednika sindikalnog odbora studentskog centra Sarajevo. Podsjećanja radi 20. februara 2020. godine u prostorijama studentskog doma Nedžarići sa nekoliko uboda nožem u predijelu leđa, vrata i stomaka ubijen je tadašnji rukovodilac smještaja i predsjednik sindikalne organizacije Almir Škrijelj Hodža. Ubica je njegov kolega Sead Tahirović. Studenti, uposlenici, ali i svi koji su ga poznavali su imali samo riječi hvale za Almira. Kako je istaknuto na skupu, odlaskom Almira pojavila se ogromna praznina kao i ponos i sjećanje na njega. Prošlo je već 2 godine od smrti našeg brata i druga Almira, Škrijelja Hodže, koji nas je napustio, hajmo reći tako, iznenada, Allahovom voljom. Ubica koji ga je na svirep način ubio iz njemu poznatog razloga, čovjeka koji je bio omiljen u društvu, čovjeka koji je bio, šta da kažem, čovjeka koji je bio jedan od insana koji su bili vezivno tkivo u svakom društvu, koji je spajao ljude, koji je zračio pozitivom. Prošle godine u sklopu studentskog centra postavljen je kamen temeljac za Hajr česmu koja će nositi ime po Almiru Škrijelju. Danas, 2 godine kasnije, osjeća se veliki nedostatak. Okupili su se Almirovi roditelji, porodica, prijatelji, studenti i uposlenici. Muk i tišina su zavladali studentskim domom, kao i onog dana kada je Almir na svirep način ubijen. Kod nas je rečeno, kaže, onome što ne daš da umre, on ti nekad ne da da živiš. Ovo ljudi, braćovi moje i svi, ovo ne može da učini dobar čovjek. Ovo je samo mizerija koju ja ne zaslužujem ni da mu se ime pomene, a ne šta drugo. I taka rđa, taki ne čovjek. Mi smo znali, ali nismo znali kakav je on, moj sin i naš, koliko ga drugi znaju. Ali ostavio je, hvala Allahu, iza sebe ostavio je suprugu, 3 maloljetne dece, roditelje, braću, sestre i njihovu porodicu, a i ostalu mnogobrojnu porodicu. Studenti koji su ga poznavali su kazali da će generacijama koje dolaze prepričavati ko je i kakav je bio Almir, te da je to jedini način da mu se oduže za sve što je uradio za njih. Iza Almira je ostala supruga i 3 maloljetne djece. Meni je pripala čast da upravo ja naslijedim, ajmo reći, funkcije koje je on nekada obavljao. Ja sam trenutno sada predsjednik sindikalne organizacije i trenutno na funkciji rukovodioca poslovne jedinice smještaj. Ono što mene vuče jeste da se vodim nekim njegovim idealima i da se trudim da budem na raspolaganju svim našim studentima, uposlenicima kao što se i on zalagao. Uvijek će ostati u našem sjećanju, ne samo ove godine i svake naredne, ako Bog da, mi smo tu da odamo počast našem rahmetli Almiru Škrijelju Hodži. Za kraj istaknuto je kako je Almir Škrijelj se uvijek zalagao za pravdu. Uvijek je bio na raspolaganju kako uposlenicima, radnim kolegama, tako i studentima.